Nekad si vjerovao u ljude. Imao si veliko srce, nadu u riječ zauvijek i oči koje su tražile dobro u svakome. Uvijek si bio taj koji se prvi javlja, koji pita jesi dobro, iako to nitko nije pitao tebe. Ali s vremenom nešto se slomilo. Nisi to ni primijetio odmah. Samo si jednog dana shvatio da više ne odgovaraš odmah. Da više ne trčiš svima kad zovu. Da više ne tražiš objašnjenja od ljudi koji su i onako uvijek šutjeli kad ti je bilo najteže. Sad te zovu hladnim, zatvorenim, ponosnim, nedostupnim. A istina, ti si i dalje isti, samo si naučio lekciju. Shvatio si da ljudi često koriste tvoju dobrotu kao slabost, da oni koji obećaju prvi nestanu i da riječi ne znače ništa bez djela. Zato više ne pokazuješ sve, zato više ne pričaju tvoje usne, nego tvoje odsustvo. Ti nisi hladan. Ti si osoba koja je prošla kroz previše razočaranja da bi i dalje vjerovala svakome. I to nije tvoja mana. To je tvoj oklop. Tvoja zaštita. Tvoj način da preživiš u svijetu gdje se osjećaji tretiraju kao slabost. I znaš što? Nisi izgubio srce, samo si ga naučio čuvati.